Pored mene je gospodin Kristijan e, brenda Evoluto. Uh, e, dobar dan. Dobar dan. E, prvo, Evoluto, možete nam kratko reći o brendu e, nekakve za početak stvari? Znači, evoluta je firma koja je nastala negdje 21. godine. U biti bila je nekakva ideja oko te firme za vrijeme korone. Pokrenuli smo je kolega Daniel Moćebob i, i, ja na način, ne znam, za vrijeme korone ono bilo je malo manje zatišja što se tiče posla, jer ja se, u biti moja branša je financije, bavim se EU fondovima, Daniel je doktorirao građevinu, proveo po svijetu, po, po, Švicarskoj i ostalim nekakvim firmama, razvio nekakve betonske elemente, proizvode i ostale stvari i onda tokom korone jednostavno Nalazili smo se svaku večer, kako smo susjedi, svako večer po 15-20 minuta, onako na uh, u, sad, ono, pivi, pivi, pivica u parku, ono da se makne malo žene i djece, ono, uh -huh. bez obzira koliko ih volimo ih, ali ono, ono, se manje nekad vidimo, više se volimo. I ništa, i onda smo pričali o nekakvim idejama, šta bi voljeli razviti, kako smo imali onda vremena i kako je ta korona nije nagla niti stala. Počeli smo nekako koketirati s tim betonom, koji je Daniel već prije razvio za neke a, veće, veće firme i počeli smo raditi nekakve male elemente. Znači male elemente, stoliće, stoliće, stepenice i ostalo. I tu smo onda dobili nekakve upite. To je još bila nekakva firma je bila u nastajanju, pa smo to više manje radili onako iz hoblja. U poreću smo dobili onda nekakav upit za nekakav restoran. Naravno, rekli smo može. Razvili smo to, ne, te ploče, i u početku su se pokazali, znači onda smo tek shvatili da nije samo tako razvit taj beton, to je poseban beton rađen od staklenih vlakana, znači on je desetak puta lakši od klasičnog betona, ali je puno, ima svojih nekih puno jačih funkcionalnosti od samog a, klasičnog betona. I tu smo shvatili kod tih prvih projekata te nekakve manjkavosti tog betona, pogotovo njegova poroznost, a, upijajuća i ostalo. I onda smo počeli malo po malo igra se s time, nalaziti nekakve partnere i početi razvijati beton. I danas smo, evo, poslije nekih godinu, godini pol na ovome sajmu sa našim e, valjskim kuhinjama, linijom valjske kuhinja koju smo razvili, gdje smo dobili u ova četiri dana ono, jako puno pozitivnih feedbacka i to je nešto što nas onda i jednostavno gura, gura dalje u taj razvoj i razvijanje još jedne ovako nekakvog našeg tog brenda, ali evo, tu da budemo nekako dio sve ove hrvatske scene. Bavite se baš betonom, dakle vaši su proizvodi da. od betona. Naš, naši proizvodi, u biti naš, znači, u biti onaj focal point, ovo, glav, glavna točka naše firme je ta posebna smjesa koju smo razvili, zaštitili, znači to je a, taj GRC beton, znači lagani beton, to je pun vlakana, znači ne ide na bazi armature, nego posebna nekakva mješavina i to je nešto što može recimo svako napraviti, to je kao nekakav recept. Recept, međutim, to je koji kod nekakvog jela. Znači svako može napraviti nekakvo, nekakvo jelo, ali napraviti nekako savršeno jelo, opet tu treba imati nekakvu ekspertizu, nekakvo posebna znanja, sreće i dozu ono, još nekakve ludosti da bi to uspjelo. Tajni sastojak u tom betonu? Ma nije tu uh, ni stvar tajnog sastanka, uh, sastojaka nego više tih omjera, Uvijek. na koji način omjere raditi, na koji način u biti, uh, kako je, jer na, na sam beton utječe i temperature i odnos znači, različitih znači, nekakvih vanjskih utjecaja u samoj toku proizvodnje. I to sve treba jednostavno kažem savladati da bi došlo do nekakve smjese koja je, onda se pokaže savršenom za taj nekakav finalni, finalni proizvod, u ovom slučaju stolove ili te vanjske kuhinje koje radimo od toga. A osim kuhinja i stolova imate još nešto ili ste baš bazirani na... Ma kako smo mala firma, znači to je sve krenulo, znači mi smo odradili smo nekakve projekte za nekakve kuće, stepeništa, e, ostalo go, međutim stvar je sada, evo, zahvaljujući i sajmu, nešto i prije sajma i nekakvoj suradnji u biti Fi, kao što je firma kao je prostorija koja je iz ovog drugog života, recimo iz EU fondova, upoznao i njihov rad i, i Tomislava, Ivana i sve, sve ostale koji tamo rade. Onda u biti razvijamo i počeli smo razvijati sa nekim a, dizajnerima hrvatskim nekakve drugačije proizvode. To su posebni stolići, vaze i kao drugi elementi. A, m, zanimljivo je u biti kako se sve nekako brzo mijenja, tako da ni sami ne znamo da vam kažem šta ćemo za šest mjeseci od tog materijala još još dobiti, a da se pokaže onako interesantno za samo tržište. U principu tek ste na početku uh, nekog razvoja da. za dalje. A, je li vam tržište Hrvatska ili imate već neke planove za ispod dalje? Pa zanimljivo ovako, sad s obzirom da nismo imali nikakve, s nekim marketing, s marketingom, mrežama i to počeli smo možda ozbiljnije kroz prije nekih dva, tri mjeseca. Znači ovaj sajam nas je nekako i poguro da prije nešto i napravimo i nekakve kataloge i web stranicu i ostale stvari. Tako da, znači, prvo naše tržište je bilo ono, okolica Poreća. Znači, tu smo radili sa, evo, na primjer, zahvaljujemo Valamar koji nam je ukazao priliku, pa smo za njih napravili nekakvih 18 kuhinja u kampu Istras, znači kamp s pet zvijezdica za taj dio. Zatim tu su bili neki drugi manji kampovi Polidor i dosta tih kuća za odmor koji su htjeli nekako proizvod od kojeg će se istaknuti s obzirom na veliku konkurenciju u tom segmentu tu. Međutim evo sada da možda pričamo za četiri mjeseca onda bih rekao, jer ovdje poslije upita koje smo dobili tokom ova četiri dana, tu otvara nam se jako puno mogućnosti plasmana ovih naših proizvoda na vanjska, na vanjska tržišta, znači ovdje od susjednih zemalja, Slovenije, eh, Srbije, Italije, pa do negdje ono i na zapad, na zapad i sjever Europe. Ali sad, što će od toga biti, da ne ureknem, pa onda... Klaravno. a I čisto za kraj, da spomenemo, a, znam da ste dobili neku nagradu da. A, u Rovinju. Možete nam samo kratko... To je bilo u biti, znači Rovinj, znači, Rovinj je bio prvi dizajn distrikt, je bio prvi sajam gdje smo odlučili pokazati naše stoliće, našu mješavinu, međutim, ono, s obzirom da smo novi u tome i nije baš da smo nekako previše upoznati sa sajem i ostalima, Krenuli smo, prijavili smo se na sajam, pa onda ćemo vidjeti šta ćemo toga napraviti. Onda, zanimljivo što smo na taj sajam shvatili, htjeli smo ići sa stolićima onda smo vidjeli da postoji jedan dio tamo gdje možemo kandidirati neki proizvod. I dok smo sjedili isto, sjedili u hali, s obzirom da sve ploče betonske su nam stajale na ovim kavaletama, mm -hmm. Danijel Daniel je nekako uzeo te kavalete rekao, ajmo napravi kuhinju. Uzeo je lijepo papir prvo, razradio kavalete, to, nazvali smo... U biti, napravili smo, kasnije smo nazvali tu kuhinju Glee Jazz, stavio na kavalete, napravili smo nekakav prototip, na kraju smo tražili roštilja, ali onda još nismo imali ni dobavljače roštilja, tako da smo imali izruze, mono, izrezanu samo rupu, simulirali nekakve stvari, poklopce od drugih roštilja i ostalo, ali je to ispalo, kao prototip ispalo top. Do, došli smo tamo i onda ne znamo ni sami kako, svojili smo prvu nagradu za najbolji dizajn. I kad smo svojili prvu nagradu, to sino danas je onda potaklo onda da dalje razvijamo I, i to je onda i tako da... Kad gledamo sada s odmakom, to je bilo lani u 11. mjesecu gdje smo imali nekakav prototip, a nismo ni znali kako će to i funkcionirati. Danas gdje imamo cijelu liniju vanjskih kuhinja, gdje stvarno, evo, ponavljam, iznenadili smo se pozitivnim feedbackovima koji smo dobijali od renomiranih i arhitekata, dizajnera, trgovaca i ostalih i ovih kolega ovdje što isto izlažu. Tako da evo, čudimo se kojom brzinom se nešto onako tako nam se zbiva, dešava, razvija. I ono što sam govorio na početku, tako da ni ne znam za šest mjeseci u kojem smjeru ćemo to ići, ono, koliko ćemo to dalje sve dalje razvijati. Ali smo pozitivni. Ja sam sigurno u nekom sljedećem razgovoru da će biti stvarno dobrih feedbacka i dalje i vjerojatno ćete razviti još pulhinja i ostalih proizvoda. Hvala vam puno. Hvala vama. Doviđenja.